Jedanput sam vam pričao o tome kako kad radim dijagnostiku, kada imam konzultacije, kad ljudi dolazi kod mene, kako prije nego što u biti dođete kod mene, da li se čuli telefonski, da li uživo, ja uvijek onako malo pogledam vaše polje čisto da vidim s kim imam posla, kako da se prema vama postavim, što je za vas trenutno najbitnije u životu, zato što ima stvari u vašem polju koje su postoje onako granice onoga što je trenutno bitno, što trenutno nije bitno, iako vi to možda ne osjećate, ali jedna informacija recimo koju možda uopće niste svjesni da vam je potrebna, vam može ubrzati razvoj, ozdravljenje vaše djece za neko određeno vrijeme, ako ne i za par života. A jedna od stvari koje su mi interesantne uvijek, i to nikad ne prestaje, je to da vidim kod većine ljudi, vidim iznutra strah. Dakle, strah od nepoznatog, strah od onoga što će čuti, jer vaša duša se već boji istine, niko ne želi čuti istinu, nije ugodno. I strah od onoga da ne ispadnete onako kako bi ja očekivao od vas da bi trebali ispasti. Pa ajmo malo danas popričati o tome od kuda dolazi taj strah, koji je korijen toga i zašto je tako teško sami sebi priznati istinu o sebi. Na početku videa, disclaimer kako se kaže, prošli put sam naveo tamo da su bile dvije gospođe koje su se zahvalile preko Paypala i javio se jedan gospodin sa mailom gdje je rekao: joj, znate, ja sam isto se zahvalio, da li možda niste primili uplatu ili nešto, u svakom slučaju hvala vam i vama. Neću imenovati kao što ne imenujem inače, ali jako me to nasmijelo, nije bilo ništa u lošem kontekstu, nije gospodin bio ništa neugodan ili tako slično, on je samo htio ispraviti nepravdu i ovim putem vam hvala na tome što ste mi ukazali na to. Zahvaljujem se i vama posebno. Dakle, opet laž nenamjerna, nije bilo dvoje nego troje, u svakom slučaju hvala vam puno na zahvali, hvala što ste osjetili potrebu da se zahvalite na videima, na svemu ostalo što radim. Sada, što se tiče teme straha, što se tiče teme onog osjećaja kad idete na ispit ili kad, u ovom slučaju kad dolazite kod mene, u vašem polju se vidi ogromna količina straha kod preko 90% ljudi. Dakle, to je iz dva razloga. Jedan razlog je zato što vaša duša se priprema iznutra, već zna da će čuti istinu, a vaša svijest joj ne da vidi istinu. I drugi razlog je taj što uvijek mi po pravilu želimo ispast bolji, ljepši, uspješniji, bar prema van, od ostatka svijeta. Dakle, to su one dvije granice oholosti i ljubomore. Sad, jedna strana nas tjera da lažemo svijet oko nas, to je ona ljubomora, zato što bi željeli biti uspješniji i bolji, željeli bi biti bez straha, željeli bi biti uspješni, a ne znamo kako, zato što osuđujemo one koji su uspjeli. A druga strana vam je ona osuđivanje iznutra, dakle ona, znate, pazi, ne sudi da ti ne bude suđeno, je ona gdje po pravilu takvi ljudi koji su iznutra puni straha imaju dvije krajnosti. Dakle, osuđivati one koji su bolji i uspješniji, a posljedica toga je klanjanje njima, dakle pred njima će vas, pred uspješnijima, pred boljima, pred onome, recimo ako ste vezani za novac, onaj koji bude imao više za novaca će vas, više od vas novaca, za taj će biti vaš idol. Ako ste nekakav, ne znam, naučnik, znanstvenik, onaj ko bude znao riješiti prije formulu, pred njim ćete se trest, kako se kaže, a onaj ispod vas koji ne bude znao tablicu množenja, njega ćete smatrati nesposobnim i glupim. Dakle, to su dva primjera koje vam mogu dati vezano uz to i to je ono što prouzrokuje strah i to je ono što nas tjera da lažemo sami sebe. Lažemo sami sebe zato što smo više vezani za ono izvana nego za ono iznutra. Dakle, svi ljudi po pravilu takvi imaju problem s time da jako izvana bude bitno kako budu prihvaćeni, što će svijet misliti o njima, bit će jako pristojni, dakle neće vam reći ovako direktno kao što vam pričam ja, nego će uvijek biti sve u rukavicama, dok će onim drugima kome se klanjaju, dakle oni kojih se boje, recimo šefovima,
voljenoj osobi, ako idoliziraju nekome od obitelji koji se boje da ne izgube. Pred njima će biti jako mirni, jako tihi i sve to će duboko gurati unutra do jednog dana dok ne idu na dijagnozu i kaže evo imate problem sa štitnjačom, imate problem sa gušteračom, imate problem sa srcem i tako dalje, tako dalje. Dakle, ekstremno je bitno u životu saznat svoje ograničenja, znati u kojem smjeru ide naša duša i prije svega napravite si jednu vježbu dobro za vas, upoznajte sami sebe. Dakle, kopajte duboko po sebi unutra, pronađite onu istinu o sebi, pokušajte biti iskreni prema Bogu, prema sebi i onda prema svijetu oko vas. I vjerujte mi, s vremenom će taj osjećaj da zadivite svijet oko vas nestat, s vremenom će taj strah pred ispitom, pred sposobnijima, pred onima koji su za vas više iznad nestat, zato što ćete prestati dijeliti ljude na bolje, sposobnije, ljepše, bogatije i one nesposobnije, ružnije, gluplje itd. itd. Dakle, to vam je ona klasična priča o suđenju i nesuđenju. Dakle, ne sudi da ti ne bude suđeno, međutim, s jednom malom opaskom da je puno manje bitno ono što vi kažete izvana, ono što kažete u afektu, ono što kažete svijesti i svjesno vam, nego ono što je duboko kod vas unutra. Međutim, ako dugo vremena to ponavljate izvana, to će početi biti dio vašeg karaktera i to će poslije početi biti vaša sudbina. Dakle, jako je ekstremno bitno razumjeti te dvije krajnosti i jako je bitno razumjeti da ako imate problem da se klanjate pred nekim, da vas je strah, da imate neugodu, da imate problem sa klanjanjem ljudima, da ste jako slabo povezani sa božanskom logikom, da vas više drži ljudska logika, da je vaša duša više vezana za ovo zemaljsko. Dakle, znajte da vama vlada ljudska logika, pravednost, uvredljivost, želja za kontrolom. Sve sam vam rekao, sve vam je jasno. Ukoliko prevaziđete te dvije stvari, ukoliko prestanete osuđivati svijet onakav kakav vam se ne sviđa, jer po pravilu to su ljudi koji smatraju da svijet ne bi trebao biti takav, da je Bog nepravedan, da postoje ljudi koji bi trebali ili ne bi trebali živjeti na ovoj zemlji, a kamoli biti bolji ili uspješni od njih. Isto tako kao što smatraju da oni drugi koji su nesposobniji, pa imaju pravo uzeti sebi za pravo, naslađivati se nad njima, osuđivati ih, nazivati ih slabijima, nesposobnijima, glupljima itd. Dakle, to su te dvije krajnosti koje vam ne daju da se oslobodite straha, jer nemojte zaboraviti da strah nije uzrok, strah je uvijek samo posljedica, a u ovom slučaju to možete riješiti u jedan dan, a onda dok dođe navika će još proći neko vrijeme, kad pređe vaš karakter će preći neko vrijeme, ali ono što vam hoću reći je da se to može riješiti vrlo brzo. Samo morate prestati lagati druge, ali ajde za druge još kako tako, ali morate prestati lagati sebe, jer to je već teška patologija i to vam neće da idete naprijed. Ima li kakvih pitanja za kraj? Da vas prestane biti strah, da prestanete se klanjati ljudima, da prestanete ovisiti o tome što će neko misliti o vama. Sve vam je jasno? Super. Hvala puno na slušanju i gledanju i još jedanput zahvala svima vama, vas za sad troje. Ako sam nekog izostavio, molim vas, javite mi se tamo da znam da nisam nešto propustio. U svakom slučaju hvala vam što ste osjetili potrebu zahvaliti se na ovakav način, bez obzira na to što je to za vas. Zahvala što nije, koliko nije, to uopće nije bitno. Bitan je osjećaj da u životu kada nešto dobivamo ili nešto razvijamo ili pomoću nečega dođemo do nečega višega, da imamo osjećaj u sebi zahvale. Dakle, hvala vam puno. Vama ostalima želim da se oslobodite straha i ovoga želje za time da budete pametniji ili gluplji, a možda vam život bude ljepši nego do sada i možda na kraju krajeva počnete živjeti punim plućima bez straha. Vidimo se u sljedećem videu.